Dobar dan, 18 je sati, ja sam Mila Moralić, počinje dnevnik N1. Ovo je vijest dan. Što se događa s porezom na nekretnine? Prošli tjedan predstavljen kao gotova stvar, sad se prezentacija odgađa, ni sam ministar više nije siguran kad će i kakav porez predstaviti. Da bih bio neozbiljan kada bih rekao da 100% će biti to sve u redu i da neće biti tu nikakvih dilema. Ostanite s nama, evo što još donosimo u dnevniku. Dramatični prizori ispred KBC-a Rebro. Zbog prijetnje pištoljem pacijenti evakuirani, specijalci opkolili bolnicu. Svi se pitaju što se to događa s najvećim domaćim brodarom. Jesu li Jadrolinijini brodovi sigurni? Stručnjaci zabrinuti, uprava šuti i priopćenjima poručuje sve je u redu. Masakr u Ukrajini, više od 40 mrtvih, Zelenski i Rusi su napali s dvije balističke rakete. Bulj istjerao izložbu o srpskim običajima, obuljen za N1, to je nasrtaj na demokraciju. Porez na nekretnine još nije predstavljen, a kad će biti, ne zna se. Nakon što je prezentacija porezne reforme bila zakazana za ponedjeljak, pa odgođena na neizvjesno vrijeme, ni sam ministar financija danas nije znao reći kada će konačno dočekati sve primjedbe iz drugih resora na predloženi zakonski tekst. Hoće li biti treća sreća ili će Primorčev porez završiti u ladici, baš kao i Linićev i Marićev? Nataša Božić. Čitavo se ljeto iz vlade najavljuje i brusi porez na nekretnine. Za ponedjeljak je već bila zakazana prezentacija. No sve se čini da se porez izbrusio toliko da je od njega ostala samo ideja ministra Primorca. Nismo nikad precizno rekli koji će dan biti, samo smo pustili malo da vidimo reakcije, pa kad sve skupa sakupimo onda ćemo izaći van. Je, glasnogovornik je to u suradnji sa vama rekao da će biti u ponedjeljak, a evo mi još uvijek čekamo mišljenja određenih resora. A resori svašta misle, različito misle. Puno je tu interesa i kutova gledanja, pa ni sam ministar financija više nije siguran kad će ta prezentacija poreza na nekretnine, koji je po njegovom mišljenju potreban i nužan. Primorac ne može jamčiti niti da se od poreza u konačnici neće opet odustati. Sve je moguće. Ja se nadam da neće do toga doći, ali s obzirom da ste i sami rekli da su bili prije nekakve prezentacije, vjerojatno su tada isto ljudi mislili da je nemoguće da se od nečega odustane, tako da ja bih bio neozbiljan kada bih rekao da 100% će biti to sve u redu i da neće biti tu nikakvih dilema i da neće nitko postavljati nekakva pitanja. Svima je jasno da smo u proteklih nekoliko godina zapravo zbog podoporezivanja nekretnina, ali i prihoda od najma, praktički se pretvorili u društvo rentijera i to je nešto što nije dobro i to je nešto što treba svakako mijenjati. Prije Primorca čak su dva ministra financija s porezom na nekretnine stigli samo do prezentacije. Zdravko Marić i Slavko Linić, koji se još sjeća koliko je bilo neprijatelja poreza u njegovo vrijeme. O da, itekako. To su uvijek one koji su štedili u nekretninama. Znači, nisu ulagali u banke, nisu ulagali u kapital, u dionice, oni su ulagali u nekretnine. I to su dobrim dijelom veliki broj građana, bogatih građana, koji ne participiraju dovoljno u snošenju socijalnih potreba građana Hrvatske. I zato ih treba oporezivati i oni su veliki neprijatelji, kao u isto vrijeme i bankarski, ja bih rekao, lobi. Rezultati recentne ankete Europske središnje banke o financijama i potrošnji kućanstava daju dodatni argument zagovornicima jačeg oporezivanja nekretnina i rente. Naime, u Hrvatskoj 10% najbogatijih drži 47% neto bogatstva, a 50% stanovništva u donjoj razini imetka drži svega 10% bogatstva. Prosječno neto bogatstvo sa procijenjenim iznosom od 116.500 eura je daleko veće nego što je medijalno neto bogatstvo kućanstva, tako da taj jaz u principu između medijalne i prosječne vrijednosti sam za sebe već govori o tome da je distribucija neto bogatstva koncentriranija u gornjim dijelovima distribucije. Glavnu stambenu jedinicu u Hrvatskoj posjeduje 79,2% ispitanika, što je
je značajan pad sa 85,3% koliko je istu posjedovalo prije 4 godine. Drugu i treću nekretninu ima svako peto kućanstvo, dok značajno raste udio ostalih nekretnina u bogatstvu kućanstava s 11 od prije 4 godine na čak 15,3%, što je porast za 38%. Kad govorimo o udjelu broja kućanstava koji posjeduje glavnu stambenu jedinicu, taj udio je vrlo visok, on iznosi 79,2%. U europodručju je taj postotak 40,8%, što znači skoro duplo manje. Ne? Bivši ministar kojem porez nije prošao ima nekoliko savjeta za aktualnog ministra. Prvi je da porez ne formulira kao kaznu za nekorištenje imovine, jer je takvo rješenje već srušio Ustavni sud. A drugi, još važniji, je sljedeći. Možda prvi korak može biti kvadrate ako se žurimo, ali pravo je ukoliko budemo vrijednost imovine oporezivali, a ne kvadrate. Pravednija raspodjela poreza je na prvom mjestu, a tada ćemo dobiti i sve ostale pozitivne efekte, a to je niža cijena nekretnina i, ja bih rekao, niže cijene iznajmljivanja stanova i stanova u funkciji. A baš u to se vlada zaklinje, do sad deklaratorno. A što je u stvarnosti, vidjet ćemo kada vidimo ne samo Primorčevu prezentaciju, nego i ruke vladajuće većine u Saboru za porez na nekretnine. Nataša Božić, N1 Zagreb. Čut ćemo naravno i što na sve kaže premijer i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković. Idemo uživo ispred sjedišta stranke u Gundrićevoj ulici u Zagrebu, gdje je moja kolegica Jelena Bokun. Jelena, prije nego što čujemo premijera, danas smo imali prilike čuti i nekoliko ministara prije toga, prije svega ministra Anušića, ministra Božinovića. Važna tema ovih dana je tko, kada i koliko često leti ili se vozi određenim prijevoznim sredstvom na račun poreznih obveznika. Što kaže ministar Anušić? Pa odmah da se na početku osvrnem na ovaj tvoj uvodni dio. Nije možda toliko važno zašto rampe padaju, ali je važno koliko predsjednik leti, zašto i kuda. Eto je ono što zanima svakako premijera, ali i ministra Anušića. Znamo da odnos predsjednika Milanovića i ministra Anušića do sad u ovih 9 mjeseci, koliko je on na toj funkciji, je bio poprilično, pa možemo reći, korektan, ako ništa. Nije tu bilo previše nekakvih rasprava, svađa, ali nekako predosjećam da se mijenjaju vremena. Je li to zbog predsjedničke kampanje ili ne, kaže ministar, nije sve u kampanji, nego se radi o tome da, eto, Ministarstvo obrane kao i premijer žele da predsjednik bude transparentniji. Još jednom ministar Anušić danas ponavlja i traži od predsjednika Milanovića da bude, kaže, transparentan baš kao što su oni. Jer, kaže, nema nikakvih razloga da se ne zna točno gdje je i zašto predsjednik letio i ima li tu eventualno nekakvih sumnji u to da se vozio zapravo u svoje privatno vrijeme, odnosno da je vojne resurse koristio za nekakva svoja privatna putovanja. Na pitanje sumnja li on da tu postoji nešto što bi trebalo istražiti, ministar kaže ne, za sad nema nikakvih sumnji, ali svakako predsjednik mora objasniti gdje je letio. Znamo da je predsjednik Milanović u međuvremenu objavio te podatke koji su bili klasificirani do sad, oni su sada objavljeni, postoji tablica, ali to očigledno nije dovoljno za ministra Anušića, koji, kaže, je sve ove mjesece šutio, ali je puno toga što je vidio da jednostavno ne funkcionira u sustavu i sada više ne želi šutiti. Zato je, eto, danas, kao što si rekla, stao pred medije i još jednom rekao zašto je sporno način prema njemu, način na koji predsjednik koristi vojne resurse. Poslušamo što je rekao ministar Anušić u oči predsjedništva HDZ-a. I razlika između letova je samo interpretacija, ništa više. Ponavljam ponovno, 74 naredbe je uputio predsjednik države. To je činjenica. Ali u te 74 zahtjeve naredbe, a helikopter je letio ukupno 348 puta. Pa naravno, nije helikopter na rastavljanje da ga on ima u GPK-u kada sastaje ponovno odleti. Taj helikopter mora izletiti iz Zagreba, iz Lučkog, doći na poziciju gdje treba pokupiti predsjednik, ovdje s predsjednika gdje on želi, vratiti ga nazad na tu poziciju, ponovno otići za Lučko. Znači, govori se o ogromnoj razlici i svi ti letovi su uzrokovani zahtjevom zapovjedi predsjednika Republike Hrvatske. Vozi vozilom kojim je odredio moj ured, da ga vozi, to je ured koji se brine o mojoj sigurnosti. Sve podatke točne o vozilu koje ja vozim, kilometre koliko to vozilo ima, koliko je staro, odakle, koliko je košta, ja ću vam to dati na vaš pisani upit. Neću vam odgovarati jer vadite iz konteksta.
Pa kažem, ja vam sad objašnjavam, uputite mi dopis i dobit ćete apsolutno sve podatke koji su vam potrebni. Bez igre, uputite i taj dopis kod predsjednika i čekajte kad ćemo odgovoriti. A8, u ovom trenutku se vozim sa A8. Jučer sam se vozio Volkswagenom Touareg, to je vozilo koje je u sastavu toga. Temeljem onoga što ja kao štićena osoba druge kategorije imam pravo, to vozilo koristim. Koristim ništa više i ništa manje. 9 mjeseci traje moj mandat. U tih 9 mjeseci sam ja puno puta prešutio probleme koje imam, prešutio probleme koji se stvaraju, nemogućnost suradnje, nemogućnost realizacije ključnih i bitnih stvari za razvoj oružanih snaga. Nisam to htio komunicirati jer nisam želio biti netko koji je došao i odmah pravi problem. Ali nakon 9 mjeseci ja na ovakav način više ne mogu raditi. I sad govorim i vama, a to sam rekao i premijeru, ja ću tražiti izmjene zakona o obrani i službi oružanim snagama i to ili će se urediti ili ovako više ne ide. Jer odnos između Jelena, i odnos sa koalicijskim partnerima uvijek je tema na HDZ-u. Mogli smo danas između ostalog čuti i ministra Božinovića koji je nešto rekao o tome kako on vidi ovu situaciju sa koncertom Bijelog dugmeta i priopćenjem ili nekakvim proglasom koji je uputio Domovinski pokret. Da, Domovinski pokret, iako ima još uvijek svoje aktualne unutarstranačke borbe, izbori su iza njih, ali puno je toga što ih još čeka. Sigurno je da se stranka dijeli na dva dijela. Puno je neriješenih pitanja, ali ipak DPS se stiže ovih dana baviti i drugim temama koje ih jako more. Danas su primjerice izašli s idejom da bi se trebala, po njihovom mišljenju, intonirati himna na početku nastave. A ono što je možda od toga više zabrinjavajuće, tako ću reći, je ono što su komentirali upravo na temu koncerta Bijelog dugmeta. Poprilično ih je mirila činjenica pjesma koju su zapravo na tom koncertu izvodili, konkretno njihov pjevač Alen Islamović, Pljuni zapjevaj moje Jugoslavija, nešto što ih je zasmetalo. Rekli su da smatraju da je to neprimjereno i to je otprilike najblaža riječ kojom su to opisali. Tražili su reakciju i policije i DORH-a i između ostalog rekli da smatraju da Alen Islamović zbog toga zaslužuje izgon iz Hrvatske. Pitali smo ministra unutarnjih poslova što on kaže na to, ima li tu policija nekakav problem. On je iznio, vidjet ćete sada u tonu koji slijedi, prvo svoje osobno mišljenje, a onda i stav, službeni stav policije. Ma vidite, ja mislim da je izvoditi tu pjesmu danas u Hrvatskoj prilično degutantna. Dakle, nemam nikakvo opravdanje za to. To je vaš privatni stav, međutim, pretpostavljam. Da, međutim, ne možemo govoriti o tome da je utuživo reproducirati neku pjesmu koja je nastala prije, ne znam, možda i 40-ak godina, koja, dakle, time se ministarstvo, odnosno policija, nikada nije bavila, jer, ne znam, evo, neki dan je preminuo i poznati redatelj Veljko Bulajić, pa je i državna javna televizija objavila film Neretvu, gdje je bilo puno i partizana i ovih drugih i zastava sa petokrakama. To je dio povijesti. Evo, i ove teme o kojima smo sada čuli, ali još i više od toga, bit će svakako pitanja za predsjednika stranke i vlade. Njegovu izjavu naravno očekujemo nakon što završi predsjedništvo. Ukoliko bude, mi ćemo je prenositi u Dnevniku. Hvala ti, Jelena. Ministar financija potvrdio je da će cijena plina rasti jer se vlada odlučila za ukidanje dijela subvencija. Ta odluka došla je nakon preporuke Europske komisije iz lipnja u kojoj se preporučuje postupno napuštanje subvencioniranja, a koje vrijedi od izbijanja pandemije korone. Točne cijene plina još nisu utvrđene, a istovremeno u Zagrebu je opskrba Gradska plinara Zagreb Opskrba izgubila javni natječaj opskrbe plinom od Međimurje plina. Zagrebačka plinara sada je u kampanji zadržavanja potrošača.
Nova jesen je pred vratima, a s njom i nova poskupljenja. Ministar Primorac potvrdio je više tjedna nagađanja o ukidanju dijela subvencija plina i danas napokon rekao koliko će rasti cijene. Tako da ćemo mi, kao što smo radili i kod goriva, što ste me pitali malo prije, popuštali tu subvenciju, odnosno radili taj postupan izlazak iz režima subvencioniranja pojedinih energenata. Tako ćemo raditi i sada, dakle smanjit ćemo subvenciju, cijene će nešto porasti, ali neće sigurno 30%. Što znači 15%? Između 10 i 15. Nekim sugrađanima poskupljenje ovoga energenta predstavljat će problem za kućni proračun. Evo ja baš i ne, tako da moram tražiti drugi posao, veću plaću, da bi preživjela, doslovno. A što da vam velim, to je ipak... Treba prilagoditi prema građanima. Standard koji mi imamo, šta možemo reći, nego nepravedno. Dok su drugi svjesni da su poskupljenja neizbježna. Tak su i rekli da bu ispod 20%. Je li to u redu prihvatljivo za vas? A mora biti prihvatljivo, nemam izbora. Navikli smo na poskupljenja, tako da... Nije za drugo ni očekivati. Unatoč negodovanju građana zbog ove najave poskupljenja plina, ministar Primorac najavljuje dodatna poskupljenja energenata do kraja mandata ove vlade. Kad govorimo o građanima, moglo bi prouzročiti i određen značajniji teret na njihove kućne budžete i to je nešto što ne želimo u ovom trenutku učiniti, ali svakako imamo ambiciju izići iz režima poticajnih cijena i električne energije i plina u nekakvom srednjoročnom razdoblju, to je naša ambicija. I značajan korak ćemo zapravo napraviti upravo i sada. No osim odluke o tome koliko će se grijati, Zagrepčani će morati odlučiti žele li da ih plinom opskrbljuje dosadašnji opskrbljivač GPZ Opskrba ili pobjednici svibanjskog javnog natječaja Međimurje Plin. Gradska uprava poziva potrošače da ostanu kod lokalnog opskrbljivača, a Tomašević od središnje vlasti očekuje nastavak subvencija. Očekujem da tako bude i zato smo i predstavili ove cijene, rekavši da je naša ponuda, odnosno GPZ-a, gradska plinara Zagreb Opskrbe 10 centi jeftinija od ponude Međimurje plina u javnoj usluzi koje je objavila HERA prošli tjedan. Međutim, bez obzira na subvencije, ta razlika bi trebala ostati ista od 10 centi. Službeno predstavljanje paketa poreznih reformi očekuje se preko sutra na sjednici vlade, kada ćemo saznati koliko će smanjenje subvencije plina utjecati na kućne proračune građana. Patrik Posavec, CN1, Zagreb. Policija je privela muškarca koji je jutros sa startnim pištoljem prijetio u zagrebačkoj bolnici Rebro. Očevid je u tijeku. Talačka kriza trajala je gotovo 2 sata. Nakon dvosatne talačke krize u Lisičinama je odveden u policijsku postaju. Upao je u prostorije bolnice oko 10 sati i prijetio startnim pištoljem. Na teren je izašla interventna policija. Možemo potvrditi da je jutros došlo do incidenta o kojem nadležna policijska postaja te su u tijeku policijski izvidi. Stoga predlažemo da se za zadnje informacije obratite MUP-u. Također možemo potvrditi da u incidentu nije bilo ozlijeđenih osoba te da ustanova normalno funkcionira. Svo zdravstveno osoblje i pacijenti koji su mogli evakuirani su iz zelene zgrade KBC-a. Nekolicina njih pobjegla je kroz prozor. U jeku krize Andreja je završila u skupini onih koji su se podhitno zaključali u ordinacije radi vlastite sigurnosti. Čuli smo, rekli smo nam da je neki čovjek sa pištoljem da šeta tu po Rebru, onda kasnije su rekli da je baš u zelenoj zgradi gdje smo mi, pa su zatvorili sve te hodnike, ordinacije, odjele i ono, kroz prozor smo vidjeli tu interventnu policiju, nismo htjeli baš puno visjeti na prozoru, mislim, ne da Bože, nikad ne znaš, hoćeš dobiti metak u glavu i tako, čekali smo. Najveći bolnički kompleks u državi ubrzo je postao mjesto talačke krize. Tijekom pregovora velik broj pacijenata u i oko bolničkih zgrada. Manijak da je unutra blokirao i da je naoružan. Pustili na bijelu zgradu da se ne mučimo gore više. I nemojte niko tići, mi smo ušli u crkvu i evo čekali smo do sada. Jeste se brepali? Ne, nisam. A šta ćemo, ja i muž smo. Šta bude, bude. Ali... Srećom nije bilo ništa, no bolnički psihijatar Herman Vukušić kaže. Trebamo razmisliti o promjeni zakonske regulative prisilne hospitalizacije koja treba nama kliničarima dati veće slobode po tom pitanju, da spriječimo ovakve situacije. I ono što mogu reći, osoblje KBC-a Zagreb, odnosno klinike za psihijatriju i psihološku medicinu, se ponijelo izuzetno hrabro i izuzetno profesionalno. Mi smo svjesni rizika s kojim radimo i što se tiče KBC-a Zagreb, sve zakonske mjere koje trebaju poduzeti za zaštitu na radu su poduzete. Ovakve situacije su nepredvidive i
kada se dese možemo biti samo sretni da se ovako završilo. Muškarac je nakon uhićenja odveden u prostorije policijske postaje gdje je testiran na alkohol i opijate. Svi ističu da je najvažnije da nitko u konačnici nije ozlijeđen. Ema Bašić, N1 Zagreb. Posljednjih mjesec dana Jadrolinija je u fokusu javnosti. Još od tragedije u Malom Lošinju puno je otvorenih pitanja koja su za sada bez konkretnih odgovora, dok iz tvrtke poručuju kako se sustavom odgovorno upravlja te da se poštuju sve procedure vezane za upravljanje sigurnošću, stručnjaci i sindikati smatraju kako se previše toga zaredalo i da su sigurnost i održavanje brodova u najmanju ruku upitni. Oliver ispred Vela Luke. Nezapamćena tragedija u Malom Lošinju u kojoj su stradala trojica pomoraca čiji se uzroci još utvrđuju. Pad rampe trajekta Mljet zbog puknuća čelik čela u Supetru na Braču. Prije svega srpanjska molba za razrješenjem predsjednika nadzornog odbora, profesora Pomorskog fakulteta u Rijeci Damira Zeca, koji odstupio jer se nije slagao s načinom održavanja flote i kupovinom starih brodova. Bivši predsjednik nadzornog odbora Damir Zec pred naše kamere nije htio, ali kaže da čelik čela ne pucaju samo tako, jer da se čelik čela, odnosno sajle, kontroliraju kada bi se to i trebalo činiti, onda bi se vrlo lako utvrdila istrošenost sajli i do pada poput onog na trajektu Mljet ne bi došlo. Iz Jadrolinije su više puta ponovili da se sustavom odgovorno upravlja te da se poštuju sve procedure vezane za upravljanje sigurnošću. Stručnjaci pak smatraju kako se previše toga zaredalo, te se više ne može govoriti o izoliranim incidentima. Pucanja sajle se jednostavno ne smiju događati. To je negdje propust. Svaka pomorska kompanija, pogotovo ovakva, mora imati svoje interne procedure, svoje inspektore, svoje komesare, znači imaju svoje točno ljude koji u biti nadziru disciplinu i nadziru tehničku kvalitetu, nadziru poštovanje standarda. Za takvo je što potrebno razmotriti uvjete rada članova posade, koji često rade i više od propisanog, ali i razmotriti takozvani SUS, sustav za upravljanje sigurnošću, koji kaže nam iskusni kapetan ne ispunjava svoju funkciju. Ne funkcionira baš, jer to je sustav koji je puno pomaže zapovjedniku broda na brodu i tehničkoj službi Jadrolinije, jer svi moraju biti obaviješteni o nekom kvaru na brodu. Sindikat pomoraca Hrvatske, iako ne reprezentativan u Jadroliniji, od 2021. godine upozorava na neadekvatno održavanje brodova kojem se u pravilu može pristupiti na dva načina. Prvi sa stajališta troškova, gdje se nastoji održavanje obaviti tako da bude što manje troškova, bez obzira na efikasnost samog održavanja brodova. I drugi pristup sa stajališta pouzdanosti, gdje će se o brodu kvalitetno voditi briga bez obzira na troškove koje održavanje traži. Ja se bojim da je Jadrolinija izabrala onaj prvi pristup održavanju sa što manje troškova bez obzira na efikasnost održavanja broda. Čak se i otočani kojima veza s kopnom život znači, potaknuti nedavnim događajima, preispituju o sigurnosti Jadrolinijinih plovila. Nije me toliko katamaran mučio koliko me više muči sad trajekt, pošto smo mi stresa. I onda nas malo razmišljanje ipak, da li je trajekt siguran, da li će se ta rampa otvoriti dok se vozimo. Svašta se izdešavalo, tako da ljudi imaju pravo da se osjećaju nesigurno. Brodove neke treba malo renovirati. To bi trebalo više voditi pažnje za putnike, da bude sigurnost. I dok se javnost pita što se to događa s najvećim domaćim brodarom i jesu li Jadrolinijini brodovi sigurni, politička i moralna odgovornost kao da ne postoje. Borna Šmer, N1, Rijeka. Optužnica protiv jednog od bivših Plenkovićevih ministara koji se našao u problemu sa zakonom Tomislava Tolušića nije danas potvrđena na sudu. Optužno vijeće Zagrebačkog županijskog suda vratilo ju je Uredu europskog javnog tužitelja na doradu. Zašto? Za sada nije poznato jer je Tomislav Kamber, delegirani europski tužitelj, kazao da im je sud razloge obrazložio tek usmeno. Epo Tolušića i Željka Ferenca tereti za subvencijsku prevaru i zlouporabu položaja i ovlasti povezane s projektom izgradnje vinarije, pri čemu je EU oštećen za oko 400.000 eura. Razlozi su nam rečeni ukratko, rečeni su nam usmeno, stoga ih ne bi komentirao. Opsežnije razloge dobit ćemo u okviru pisanog otpravka rješenja Županijskog suda u Zagrebu. Kakav vam je plan? Plan nam je postupiti po uputi u rješenju, odnosno iz rješenja Županijskog suda u Zagrebu. Je li vas ova odluka iznenadila? Moram reći da je, ali postupit ćemo prema uputi Županijskog suda u Zagrebu.
Dok sam ja gradonačelnik, projekata Srpskog narodnog vijeća u Sinju neće biti. Poruka je to Mire Bulja, koji je zabranio izložbu fotografkinje Inije Herenčić. Bulj priznaje da izložbu nije ni pogledao prije nego ju je zabranio, a ministrica kulture mu poručuje da bi se trebao ispričati. Izložbu tog naziva fotografkinje Inije Herenčić zabranio je gradonačelnik Bulj jer je financira Srpsko narodno vijeće. Ja nisam uopće imao informaciju da Srpsko narodno vijeće plaća bilo kakav projekat zajedno sa gradskim institucijama. Ja sam protiv toga. Ja sam tražio zahtjevom bio od Andreja Plenkovića i Vlade Republike Hrvatske da se uskrati financiranje tog etno biznisa Milorada Pupovca, njegove klike. I prema tome, to je moj stav, ja dok sam gradonačelnik, tako će biti. Ravnateljica galerije u gradskom vlasništvu poslušala je direktivu gradonačelnika, no u priopćenju podržava umjetnicu nazivajući Buljev potez grubim kršenjem umjetničke slobode. Službeni stav Gradske galerije Sikirica kao javne muzejske ustanove je da je došlo do grubog ograničavanja umjetničke slobode i jednako tako napada na neovisnost rada ustanova u kulturi. Smatramo da se političke nesuglasice i razmirice ni u kojem slučaju ne bi smjele prelijevati na programsko djelovanje ustanova, pogotovo jer je riječ o izložbi koja promovira međukulturni dijalog. No umjetnost Bulju nije u fokusu. Nisam vidio izložbu, vidio sam nekakve zavijane opanke koje više liče na kozaračko kolo, jer je to. Ja znam šta se sinjski opanci, cetinski, dalmatinski, a na slici vidio sam neke opanke gore negdje Šumadije, dakle nema pojma. Herenčić na Buljevu zabranu nije htjela reagirati, kao ni Srpsko narodno vijeće koje najavljuje konferenciju za medije u srijedu. Reagirala je zato ministrica kulture, koja kaže Bulj je pogriješio. Teško je meni staviti se u njegov način razmišljanja. Ja mislim da bi se prvo trebao ispričati i ne bi trebao vući ni on ni bilo tko drugi ovakve korake koji grubo nasrču na temeljne vrijednosti naše demokracije. A pogotovo s ovako besmislenim argumentom da je to jedna manjinska organizacija financirala. Sinjski gradonačelnik ne uzmiče od svog stava. Da mi se nameće Milorad Pupovac, Srpsko narodno vijeće i taj etno biznis, kao što je rekao bivši predsjednik Josipović, to naravno neće dozvoliti. Šta će biti iduće godine? Hoće li Plenković, Penava i Pupovac prestati kozaračko kolo na sinjskoj pijaci? Buljev potez motiviran je padom rejtinga stranke, misli politički analitičar Pecnik. I sada naprosto treba naći način da se rejting malo pojača. Uvijek je tu na dijelu i pri ruci srpska manjina, Srbi u Hrvatskoj, koji se mogu onda eksploatirati na ovaj ili onaj način. Sumnjam da će most kao cirina ići na to, ali će recimo ovi igrači kao što je Miro Bulj na tome insistirati i tako zapravo okupljati dio onih kojima nije Domovinski pokret pri srcu. U Hrvatskoj je umjetnost često meta političkih reakcija. Tako su zabranjivani koncerti i Thompsona i srpskih izvođača, a Domovinskom pokretu je prošlog tjedna zasmetala i petokraka na koncertu Bijelog dugmeta. To je vrlo često u Mostu, ali i u nekim drugim političkim opcijama koje za jedan ili dva medijska klika ili pojavljivanja su spremni žrtvovati neke vrijednosti na kojima počiva ova država. Zvuči kao da mislite i na koalicijskog partnera HDZ-a. Ja mislim na sve koji djeluju u javnom prostoru i uvijek šaljem istu poruku. Vrlo često i kao ministrica ne slažem se s nečim što je izrečeno. Nešto me vrijeđa. Voljela bi da se nije pojavilo u javnom prostoru, ali uvijek ću neprikosnoveno braniti pravo svakoga da takve stavove iznosi. Tako će Sinj ostati uskraćen za susret na tromeđi, osim ako sinjski gradonačelnik, kojem ne smeta izložba nego pokrovitelj, ne odluči da će izložbu financirati grad. Ilija Radić, N1 Zagreb. U ruskom raketnom napadu na grad Poltavu ubijena je najmanje 41 osoba, dok ih je 180 ranjeno. Objavio je to predsjednik Volodimir Zelenski, dodavši da će odgovorni za napad sigurno platiti. Zelenski u video snimci izvijestio da su Rusi grad u središnjoj Ukrajini pogodili s dvije balističke rakete. Stiže i vijest da su ukrajinski ministri pravosuđa i okoliša podnijeli ostavke zajedno s ministrom odgovornim za nadzor proizvodnje oružja tijekom rata.
Pogođena je jedna obrazovna kao i jedna medicinska ustanova, a uništen je dio zgrade Vojnog instituta. Ukrajinski mediji javljaju kako je vrijeme između oglašavanja uzbune i pada raketa bilo prekratko, pa su mnogi građani zatečeni tijekom evakuacije u skloništa. U akciju spašavanja onih koji su ostali zaglavljeni pod ruševinama uključene su sve službe. Отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Papa Franjo stigao je u Džakartu. Indonezijski katolici okupili su se na ulicama glavnog grada Indonezije dok je papa ulazio u Vatikansku ambasadu. Posjet Džakarti samo je prva stanica 45. apostolskog putovanja u inozemstvo, do sad najdužeg, koje će ga u narednim danima odvesti i na Papua Novu Gvineju i Singapur, prije nego što se vrati u Rim 13. rujna. Tijekom svog boravka u Džakarti, planiranog do petka, papa će se sastati s političkim liderima Indonezije, sudjelovati na međureligijskom sastanku u džami te održati misu na stadionu u Džakarti. Indonezija, zemlja s najvećim brojem muslimanskog stanovništva u svijetu, ima oko 280 milijuna stanovnika, od kojih samo 3% katolika. Bangga, terharu dan gimana yang mau dikatakan Pak ya. Soalnya daerah kita daerah muslim tapi dikunjungi oleh Bapak Paus, pemimpin Katolik seluruh dunia gitu. Hari ini saya khusus datang ke tempat ini mau melihat Bapak Suci, berharap bisa bertemu langsung walaupun lewat mobil, berharap dia melambaikan tangan. Itu aja pas saya melihat beliau datang dengan mobilnya, saya sudah terharu merinding, semoga masih berharap beliau menampakkan diri di depan untuk melambaikan tangan lagi. Saya tetap setia menunggu di sini. Svjetska zdravstvena organizacija izjavila da je trećeg dana masovne kampanje cijepila protiv dječje paralize oko četvrtinu djece mlađe od 10 godina. Kampanja koja je započela u nedjelju oslanja se na svakodnevne osmosatne prekide borbi između izraelskih snaga i Hamasovih militanata u određenim područjima opkoljenog pojasa kako bi zdravstveni radnici mogli primijeniti cjepiva. Centri za cijepljenje uspostavljeni su u bolnicama, klinikama, školama i skloništima. Zdravstveni timovi će se kasnije ovoga tjedna preseliti na jug, zatim na sjever Gaze. Cilj je cijepiti ukupno 640 tisuća djece. So yesterday, the second day, 74,346 children were vaccinated. That's the second day of the polio campaign. The first day, 86,683 children were vaccinated. So the total number of the first two days, children under 10, reached 161,030 children. That actually surpassed the target we'd set, this area-specific humanitarian pauses. Until now, they work. We, of course, expect that this will continue. Telemach Hrvatska danas je premijerno predstavio novu generaciju mobitela 5G Pro. Noviteti su eSIM kartica, sve raširenije bežične slušalice te pametni satovi prilagođeni za djecu. Iz uprave Telemaha ističu da ovakvi noviteti dokazuju da slijede aktualne trendove i zahtjeve potrošača. Prema njihovom istraživanju, hrvatskim potrošačima najvažniji su izdržljivost baterije te niska cijena uređaja, a iznenađujući je podatak da je potrošačima sve manje bitan brend. Mi vjerujemo u ovaj proizvod, vjerujemo u cijeli portfolio, vjerujemo da će ona napraviti razliku na tržištu. Bilo bi dobro da pustimo da se to gleda i pa da pričamo rezultatima naknadno. Ovom dinamikom sad dolazi u naše shopove, dućane, na web. Sad dolazi malo kasnije tijekom novog mjeseca. Prema tome, jesen će biti sastavljen portfolio svih naših paketa usluga i vjerujem da će koristiti to prepoznat kao i bivše generacije i da će biti jako zadovoljni, da će prihvat ovoga biti velik. A u nastavku tjedna čekaju nas sve češći pljuskovi. Detalje o promjeni kao i konačno zbogom izraženim vrućinama donosi meteorologinja Tea Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji, sve je sigurnije, izraženim vrućinama piše se kraj za ovu godinu. Toplinski val, kao što možete vidjeti, završit će u drugom dijelu tjedna.
ušli smo u jedno dulje nestabilno razdoblje. Po visini iznad naših krajeva kruži vlažan zrak. Bilo je danas pojave nestabilnosti, bit će ih tijekom sutrašnjeg dana, osobito dakle u poslijepodnevnim satima. Duž Jadran je u područjima uz Jadran i sutra će dakle biti lokalno jačeg razvoja na oblake, a onda posljedično i pljuskova praćenje grmljavinom, moguće i prolazno pojačanim vjetrom, iako će veći dio sutrašnjeg dana uglavnom biti u znaku mirnog vremena, eventualno na Jadranu poslije podne slabog do umjerenog jugozapadnjaka. Sve to naravno odrazit će se i na temperature koje će tijekom nadolazeće noći i jutra biti od 13 do 18 u unutrašnjosti, na Jadranu 21 do 26. Sutrašnje temperature i dalje bez većih promjena, uglavnom posvuda više od 30 pa i do 35-36 koliko će biti na području Dalmacije, gdje će tijekom sutrašnjeg dana biti najtoplije. No ono što možemo primijetiti je taj postupni pad temperatura iz dana u dan, kako će biti gotovo svakodnevna pojava kiša, pljuskovi prašeni grmljavinom, i onda u ponedjeljak vidimo jedan osjetniji pad temperatura, osobito u kontinentalnom dijelu zemlje, i za desetak stupnjeva. Slično vrijedi i za obalu Jadrana, i ovdje dakle završava toplinski val, bit će ovo konačno s Bogom toplinskim valovima za ovu godinu, izraženim vrućinama. Naravno, to ne znači da je i ljetu konačni kraj, bit će tu još vrlo toplih pa i vrućih dana, ali ovako izraženih vrućina više neće biti. Stigli smo do kraja dnevnika uz vijest koju smo upravo primili i objavili na našem portalu N1 Info.hr. Došlo je do nesreće i do požara benzinske postaje na A1 blizu Omiša. Vozilo se zabilo u vozilo koje služi za istakanje goriva. Došlo je do požara. Sve službe su na terenu, a prema prvim informacijama ima i ozlijeđenih osoba. Svakako pratite sve najnovije vijesti, najnovije informacije na našem portalu n1info.hr i na društvenim mrežama N1 televizije. Toliko od nas za večeras. Ugodan nastavak večeri.